Dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam. Otvaram 43. sjednicu Vlade Republike Hrvatske. Molim vas da usvojimo dnevni red kako ste ga dobili u materijalima. Da li ste suglasni? Konstatiram da smo ga prihvatili. Zahvaljujem. Dopustite nekoliko uvodnih napomena o aktualnim temama prije nego što pređemo na konkretne točke dnevnog reda. Prije svega nekoliko riječi o epidemiji koronavirusa i trendu pada broja zaraženih i preminulih koji se nastavlja i to su potvrdili i brojevi ovoga tjedna, a i danas. Danas smo treći po redu u Europskoj uniji po tjednom prosjeku broja potvrđenih slučajeva na milijun stanovnika u smislu onih koji su na vrhu ljestvice, dakle to je komparativna slika Hrvatske u ovom trenutku. Imamo peti najveći dvotjedni pad broja preminulih. Istodobno mi smo i dalje u zimskim mjesecima i najavljen je vrlo snažan val zahlađenja. Identificiran je, kao što ste čuli, i britanski soj virusa u Hrvatskoj i mnoge europske zemlje koji imaju znatno strože mjere, u ovom trenutku ih ili produžuju ili ih postrožavaju. S druge strane, nakon početnih zastoja u isporukama cjepiva, imamo naznake da će doći do ubrzanja dinamike isporuke i Pfizerovog cjepiva i cjepiva AstraZeneca, te možemo očekivati veće količine do kraja ožujka. Mi smo do sada dobili oko 150.000 doza, a očekujemo više od 600.000 doza do kraja ožujka, što znači da ćemo moći procijepiti znatno veći broj naših sugrađana nego što je to bio do sada slučaj. I s te strane važno je da Ministarstvo zdravstva, Hrvatski zavod za javno zdravstvo, zajedno sa županijskim javodima za javno zdravstvo, sa bolnicama, sa liječnicima primarne zdravstvene zaštite na kvalitetan način osiguraju masovnije cijepljenje naših sugrađana. S te strane želim napomenuti da smo razgovarali i sa Maticom umirovljenika Hrvatske jutros, sindikatima umirovljenika Hrvatske, sa Hrvatskom strankom umirovljenika. Vidim da su oni imali jednu preskonferenciju i želim u ime Vlade, nakon konzultacija i sa ministrom zdravstva i sa epidemiolozima, radili smo provjere i sa farmaceutskom kompanijom o kojoj je riječ, a to je cjepivo AstraZeneca. Dakle, vrlo važna poruka hrvatskoj javnosti, osobito našim građanima starije dobi, a to je da su sva tri cjepiva, dakle i Pfizerovo i BioNTechovo i Modernino i AstraZenecino 100% učinkoviti protiv onoga što je najbitnije, a najbitnije je da nema smrtnoga ishoda. Učinkoviti su i protiv situacije koja se zove biti na respiratoru, učinkovito je protiv onoga što se zove teži simptomi. Dakle, prema informacijama koje mi imamo, nema nikakvih prepreka da naši sugrađani stariji od 65 godina ne bi trebali primiti cjepivo AstraZeneca. Dapače, mi smatramo da ovim okolnostima, s obzirom na dinamiku isporuke cjepiva, što veći broj ljudi koji su zdravstveno ugroženi, koji su krhkoga zdravlja, koji su starije dobi, kojima COVID-19 može u kraćem roku nanijeti veću zdravstvenu štetu, trebaju biti procijepljeni. I zato smatramo, nakon svih konzultacija, to će potvrditi i dodatne studije koje se rade i ispitivanja, da je i ovo cjepivo jednako učinkovito za ono što je najbitnije, a to je da smanjimo broj preminulih u Republici Hrvatskoj. I s te strane, kao Vlada, ne vidimo nikakve prepreke da se to cjepivo administrira starima od 65 godina. Što se tiče mjera, mislim na mjere ograničenja, mi smo proteklih dana, kao što smo i najavili, pratili razvoj epidemiološke situacije u Hrvatskoj. Rekli smo da će nam referentni trenutak biti sredina veljače
i nakon analiza, nakon razgovora među članovima i članicama vlade, sa stožerom, sa epidemiolozima, jučer smo održali sjednicu znanstvenog savjeta, smatramo da možemo donijeti nekoliko odluka koje će biti određeni signal popuštanja, ali još uvijek uz veliku dozu opreza. Dakle, nema mjesta pretjeranom popuštanju, niti ima prestanka odgovornog ponašanja svih građana. No, ono što želimo poslati nekoliko poruka koje će naravno stožer u pravnom smislu obličiti u modifikaciju postojećih odluka, a te mjere se odnose na sljedeće. Prvo, da se ugostiteljima koji pružaju uslugu pripreme i usluživanja jela, pića, napitaka i slastica omogući prodavanje takozvanog koncepta kave za van. I na taj način omogućujemo njihovu poslovnu aktivnost. S tim da one mjere koje već ovako i onako imaju i naknade za veljaču vrijede za cijeli mjesec. Dakle, to je isto bitno naglasiti u vezi ove mjere. Drugo je da se omogući otvaranje teretana i fitness centara uz poštovanje epidemioloških mjera, što je dobro zbog fizičke aktivnosti, za svega onoga što u ovim okolnostima epidemije koja traje godinu dana može ljudima biti korisno i važno za njihovo zdravlje. Treće je da se omogući djeci nastava u školama za strane jezike, radionicama, dakle jedna mogućnost da najmlađi uz svoje školske aktivnosti mogu redovito, i to ne online nego fizički, ići u van kurikularne aktivnosti koje su im korisne i potrebne u ovom trenutku. I zadnje je da se uz poštivanje epidemiološkog okvira omogući otvaranje kladionicama, automat klubovima i kasinima uz ograničenja koja će se odnositi na konzumaciju pića i svega onoga što će stožer preciznije sutra na konferenciji za medije propisati. Dakle, ovo su četiri područja, još jednom ponavljam, dio na ugostiteljstvo se odnosi, dio na sport, dio na djecu i njihove van kurikularne aktivnosti i zadnji ovaj koji se odnosi na ove automat klubove, kladionice i tako dalje. Mi ćemo naravno nastaviti sa praćenjem epidemiološke situacije. Iduće vrijeme prolazno će biti 1. ožujka, dakle vidjet ćemo što će se zbivati i sa novim varijantama, sojevima, dinamikom kretanja broja novozaraženih i donositi odluke koje su naravno u funkciji zaštite zdravlja, ali isto tako funkcioniranja hrvatskog gospodarstva i poslovnih aktivnosti što većeg broja ljudi bez mjera kojim onemogućuju normalnu aktivnost. Isto tako, želio bih spomenuti da je danas, kao što ste vidjeli, Europska komisija objavila svoje projekcije ekonomskih prognoza, koje nam se čine jako važne i jako bitne i u ovom kontekstu mjera ograničenja. Ono što je najbitnije, to je da je procjena rasta na razini cijele Europske unije poboljšana sa -7,4% na 6,3. Dakle, ona je podignuta za 1,1, dakle 1%-tni bod. Procjena rasta za Hrvatsku poboljšana je za 0,7%-tnih bodova, odnosno sa -9,6 na 8,9. Jasno je da je na to utjecao treći kvartal, kvartal u kojem smo mi, s obzirom na naše aktivnosti, na dobru epidemiološku sliku, na pravovremeno otvaranje, osigurali puno bolju turističku sezonu, osobito kada je riječ o priljevu stranih gostiju u odnosu na druga tržišta, turistička tržišta, mislim unutar Europske unije. Ono što je također važno u ovim prognozama, dakle po procjenama Europske komisije, bi prema njihovim procjenama trebala rasti 5,3% i
svrstava se uz Francusku i Španjolsku među one države članice koje očekuje najveći rast u 2021. godini. Dakle, to je jedna ohrabrujuća poruka, manji pad nego što je očekivano u prošloj godini, a među tri zemlje sa projiciranim najvećim rastom u 2021. Njihova procjena za 2022. je da bi Hrvatska rasla 4,6%, a Unija 3,9%. Smatramo da su ove procjene i na tragu procjena koje imalo i Ministarstvo financija i Vlada i na određeni način su očekivane, ali istodobno i ohrabrujuće s obzirom na godinu koja je pred nama. Od ostalih aktivnosti izdvojit ću summit sa Kina plus 17 koji je održan prije dva dana, vrlo koristan. Dva su elementa posebno bitna za Hrvatsku, a to je i kazao kineski predsjednik Xi, značaj projekta izgradnje Pelješkoga mosta koji je emblematičan primjer suradnje između Hrvatske i Kine i projekt kojim će se povezati zauvijek državni teritorij Republike Hrvatske, naravno sa južnim dijelom Dubrovačko-neretvanske županije i značaj tog projekta, pa i plan njegovog završetka. Ministar Butković je nedavno bio na gradilištu i prema informacijama koje imamo, radovi dobro napreduju i kad je riječ o samom mostu i o pristupnim cestama, i to će značiti ogromnu promjenu za Hrvatsku kada je riječ o turizmu i povezivanju juga zemlje. Također, vrlo otvoren stav kineske strane, a i naše jasno traženje za daljnje povećanje suradnje u domeni poljoprivrede, osobito kad je riječ o izvozu hrvatskih poljoprivrednih proizvoda na kinesko tržište. I treći element koji ne smijemo zaboraviti, a to je bila kontinuirana kvalitetna suradnja sa Kinom u pogledu dostave zaštitne opreme kroz cijelu ovu godinu koja je iza nas i koja je bila presudna da osiguramo dovoljan broj opreme za sve službe od zdravstva, socijale i svih ostalih koji su takvu opremu trebali. Zadnji element koji želim naglasiti, a to je da smo u veljači donijeli jednu iznimno važnu odluku koja se odnosi na sportske krovne organizacije. Dakle, dodijeljeno je 224 milijuna kuna. To je odluka koja je potpisana u Ministarstvu turizma i sporta sa pet krovnih udruženja, Hrvatskim olimpijskim odborom, Paraolimpijskim odborom, Sportskim savezom gluhih, Hrvatskom akademskim sportskim savezom i Hrvatskim školskim sportskim savezom. Sva ova sredstva omogućit će nacionalnim sportskim savezima organizaciju, pripremu natjecanja, naravno i za olimpijski program za Tokio. Prema tome, to je jedan veliki poticaj našim sportašima i svima koji se bave pripremom naših sportaša za ključna natjecanja. Prvi će priliku imati da izbore svoje sudjelovanje na olimpijskim igrama već od nedjelje hrvatski vaterpolisti. Evo, zahvaljujem tu posebno ministrici Brnjaci, svim njenim suradnicima na ovim važnim odlukama. Toliko za uvod. Predlažem da sada krenemo sa prvom točkom dnevnog reda i molim ministra Beroša, potpredsjednika Medveda, da nas izvijesti o svim aktivnostima vezan za potres, prije svega u Sisačko-moslavačkoj županiji. Izvolite, potpredsjedniče Medved. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. U izvještajnom razdoblju stožer civilne zaštite koja se odnosi na uklanjanje posljedica katastrofe uzrokovane potresom na području Sisačko-moslavačke, Zagrebačke i Karlovačke županije nastavio je sa svojim redovitim aktivnostima. Osiguravanje privremenog smještaja za stanovništvo je i dalje među našim prioritetima. Do sad je postavljeno 1377 kontejnera i mobilnih kućica, a samo tijekom ovog tjedna postavljena su 204 kontejnera. Na električnu energiju priključeno je 1355 smještajnih objekata. U najavi za primanja i dolaska je 391 kontejner. Nakon što je u Hrvatskom saboru donesen zakon o obnovi, pristupili smo sastavljanju mobilnih timova stručnjaka koji će stanovništvu potresom pogođenog područja pomagati u prikupljanju dokumentacije i pripremanju zahtjeva za obnovu
i u tu svrhu osposobljavamo i pripremamo i pokretni, odnosno mobilni ured. O postupku obnove, kao i o svim pitanjima vezanim za naše aktivnosti, imali smo sastanak s predstavnicima županije, gradova i općina pogođenih potresom. Gradovi su nam dostavili popise oštećenih građevina koje predstavljaju ugrozu za sigurnost građana, te je ukupno predloženo uklanjanje 39 objekata. 6 tvrtki je mobilizirano za sam postupak uklanjanja urušenih javnih i privatnih objekata i u tom kontekstu Sisku, Petrinji i Glini dodijeljena su zemljišta kao reciklažna dvorišta koja će služiti za odlaganje i zbrinjavanje otpada prikupljenog od razgradnje potresom urušenih zgrada. Naglašavam i aktivnost koju provode stručnjaci s Rudarskog geološko-naftnog fakulteta koji dalje prate pojavu otvora u tlu, to jest urušnih vrtača na području općine Donji Kukuruzari. Nažalost, do sad imamo zabilježeno više od 90 takvih vrtača. Provodi se analiza šireg područja tla na području Mečenčani i Borojevići s ciljem kako bismo osigurali sigurno kretanje stanovništva i preporučili postupanje ukoliko se ponovno, ukoliko dođe do ponovnih otvaranja tih vrtača. Naglašavam i činjenicu da smo za poljoprivrednike s tog područja osigurali potporu iz Agencije za plaćanje u poljoprivredi, a stožer će im osigurati hranu kao zamjenu za uskraćenu proizvodnju. Ono što također naglašavamo jest i aktivnost koju provodimo je opremanje kontejnerskog naselja u Petrinji koje napreduje brže od očekivanja. Do četvrtka ćemo postaviti 81 kontejner, a do vikenda će prvi kontejneri biti spremni za useljenje. Isto tako u planu je i pripremne radnje su u tijeku postavljanje kontejnerskog naselja u Glini. Želim naglasiti, a vezano je za stanje na terenu i isplatu 23.000 jednokratnih naknada zbog nemogućnosti podmirivanja osnovnih životnih potreba nastalih uslijed elementarne nepogode, za što je do sad utrošeno 73 milijuna kuna, a tome pridodajem i jednokratne novčane pomoći za hrvatske branitelje kojih je do sad odobreno 2500 zahtjeva za što je utrošeno 8,2 milijuna kuna. Isto tako ono što smatram iznimno važnim u ovim okolnostima naglasiti da školski sustav na potresom zahvaćenom području je u ovim okolnostima jako dobro organiziran. Što se tiče aktivnosti naših operativnih snaga, samo kratko, Ravnateljstvo civilne zaštite u proteklom razdoblju pregledalo je 350 lokacija za postavljanje kontejnera i kućica. Hrvatska vatrogasna zajednica obavila je 201 intervenciju na potresom pogođenom području. Hrvatska gorska služba spašavanja obavila je 67 zadaća i tu smo svakako pripravni i za nadolazeću ciklonu, odnosno pogoršanje vremena i hladnije vrijeme kako bi narod imao sigurnost i kako bismo u svakom trenutku bili dostupni za svaki dio tog dijela pogođenog područja. Hrvatski crveni križ samo u ovom izvještajnom razdoblju podijelio je 62.400 tona hrane. Posjetili su, odnosno obišli 394 lokacije, pružili su 687 usluga psihosocijalne pomoći. Policija redovito obavlja svoje aktivnosti, obavili su 399 ophodnji i 6 pratnji konvoja. Hrvatska vojska redovito pruža potporu operativnim snagama i stanovništvu. I za kraj, aktivnosti koje provodi Hrvatski centar za potresno inženjerstvo, da smo u tijeku ovog izvještajnog razdoblja pregledali 2110 objekata. Do sad smo ukupno pregledali 28720 objekata i rezultat toga je da imamo 3537 objekata sa oznakom crveno, 6224 objekta sa oznakom žuto i to nam je usmjerenje i u parametrima za procjenu štete, ali i u svim onim drugim aktivnostima koji se odnose na aktivnosti u pripremi za provedbu obnove. Hvala lijepa. Hvala vam lijepa, potpredsjedniče Medved. Primili smo na znanje ovu informaciju. Potpredsjedniče Milošević, da li nešto želite dodati? Hvala vam lijepa.
Slijedi druga točka, to je informacija o aktualnom stanju vezanom za koronavirus. Molim ministra Beroša najprije da nas izvijesti o aktualnoj situaciji. Izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče, poštovane kolegice i kolege. U svijetu se broj slučajeva zaraze približava brojci od 108 milijuna, a broj preminulih je veći od 2 milijuna i 366 tisuća. Na 353. dan od pojave koronavirusa u Hrvatskoj zabilježeno je 376 novih slučajeva zaraze ovim virusom. Udio novozaraženih u broju testiranih u zadnje 24 sata je 5,93%. U samoizolaciji je trenutno 13.069 osoba, a na bolničkom liječenju nalazi se 1029 osoba, od kojih je 88 na respiratoru. Uslijed povoljne epidemiološke situacije bilježimo silazni trend zaprimanja novooboljelih pacijenata u KB Dubrava, stoga je reduciran broj bolesničkih postelja u jedinicama intenzivnog liječenja namijenjenih liječenju COVID-19 pacijenata. Slijedom navedenog, smanjen je broj potrebnog zdravstvenog osoblja privremeno raspoređenog na rad u KB Dubrava, odnosno ispunjene su pretpostavke za njihov povrat u matične zdravstvene ustanove. Kao što je najavljeno na prethodnoj sjednici Vlade, Ministarstvo zdravstva je pokrenulo niz aktivnosti vezanih za skrb o post-COVID pacijentima, među kojima je osnivanje stručnog povjerenstva za liječenje pacijenata sa patološkim stanjima kao posljedicom preboljele bolesti COVID-19 uzrokovane virusom SARS-CoV-2. Članovi navedenog povjerenstva su stručnjaci koji sudjeluju u liječenju oboljelih od bolesti COVID-19 te pacijenata sa post-COVID sindromom. Zadaća stručnog povjerenstva je izrada smjernica za liječenje, zbrinjavanje i prevenciju svih posljedica COVID-19 infekcije, zatim prijedloga organizacije mreže stacionarnih i izvan bolničkih kapaciteta za post-COVID sa naglaskom na respiracijsku rehabilitaciju te psihološku i psihijatrijsku potporu oboljelih, kao i razvijanje međunarodnog povezivanja i harmoniziranja aktivnosti na području post-COVID zbrinjavanja u svrhu donošenja jedinstvenih internacionalnih stručnih i znanstvenih preporuka. Kada je riječ o cijepljenju, u razdoblju od 27. prosinca do 10. veljače aplicirano je 107.080 doza cjepiva. 44.344 osoba je docijepljeno drugom dozom, pa je za njih cijepljenje završeno. 54.483 doze cjepiva su aplicirane u zdravstvenom sustavu, 41.544 u domovima za starije i nemoćne. Na području Sisačko-moslavačke županije ukupno je aplicirano 6.418 doza. Možemo reći da je započela i druga faza cijepljenja, te su sa 4.635 doza cijepljene ponajprije osobe sa kroničnim bolestima te osobe starije životne dobi. Do 10. veljače Hrvatska je zaprimila 156.450 doza cjepiva, od toga 122.850 doza cjepiva Pfizer-BioNTech, 16.800 doza cjepiva Moderna i 16.800 doza cjepiva AstraZeneca. Zaključno sa jučerašnjim danom zaprimljeno je 699 prijava sumnje na nuspojavu cijepljenja. Najčešće prijavljene nuspojave odnosile su se na blage i prolazne reakcije. Hrvatski zavod za javno zdravstvo objavio je najčešća pitanja i odgovore vezane uz cijepljenje protiv COVID-19 bolesti te informacije o cjepivu AstraZeneca Oxford. U potonjem je istaknuto da ne postoji gornja dobna granica za primjenu ovog cjepiva. Naglašena je visoka zaštita ovog cjepiva od teških oblika bolesti, kao i preporuka o primjeni druge doze AstraZenekinog cjepiva 8 do 12 tjedana nakon prve doze. Nadalje, Hrvatski zavod za javno zdravstvo, ali i Svjetska zdravstvena organizacija potvrdile su, a krovne hrvatske liječničke organizacije dodatno su poručile da su sva tri odobrena cjepiva u Republici Hrvatskoj protiv COVID-19 sigurna i prema studijama iznimno uspješno u sprječavanju teškog oblika ove bolesti, hospitalizacije ili smrtnog ishoda. U Hrvatskoj je nadalje 9. veljače sekvenciranjem potvrđeno prvih 11 preliminarnih slučajeva s britanskom mutacijom koronavirusa B117. O navedenom očekujemo potvrdu Europskog centra za kontrolu bolesti. Analize su provedene u Klinici za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević u Zagrebu i Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo.
Uz razvijanje hrvatskih kapaciteta za sekvenciranje, Hrvatska je prihvatila i mogućnost dostavljanja 200 uzoraka tjedno ECDC-u. Nastavno na navedeno, jučer je upućeno prvih 200 uzoraka. Uzorci za analizu će se selektirati iz žarišta, odnosno neobičajeno većih grupiranja bolesti, te prema epidemiološkoj anamnezi suspektnoj na mogućnost prisustva novog soja. S tim u vezi, Ministarstvo zdravstva je dostavilo svim epidemiološkim službama uputu o potrebi provođenja pojačanih mjera sa ciljem suzbijanja širenja nove varijante virusa u populaciji, kada se on pojavi. I zaključno mogu reći da uz određene oscilacije u postotku pozitivnih u odnosu na broj testiranih, broj novo otkrivenih slučajeva zaraze i dalje pada iz tjedna u tjedan. Intenzivno pratimo evoluciju brzo širećih varijanti novog koronavirusa i u svijetu i u Hrvatskoj. Ove infektivne varijante razlog su za određeni pojačani oprez. Nove varijante virusa nova su prijetnja epidemiološkoj situaciji, no imamo priliku za proaktivno djelovanje. Početak cijepljenja dozama proizvođača AstraZeneca, kao i nastavak cijepljenja cjepivima tvrtke Pfizer i Moderna, uz dosljedno pridržavanje epidemioloških mjera, naši su alati za uspjeh. Dosadašnjim odgovornim ponašanjem, pridržavanjem epidemioloških mjera, te zahvaljujući njihovoj učinkovitosti, stvorili smo jako dobar temelj za eventualno potreban odgovor i borbu sa mogućim širenjem novih varijanti virusa. I na kraju, na današnji dan, blagdan Blažene Djevice Marije Lurdske, obilježavamo Svjetski dan bolesnika. U kontekstu epidemije koronavirusa ovaj dan ima poseban značaj jer osim stručne pomoći poseban je naglasak na emocionalnoj potpori oboljelima. Stoga zahvaljujem zdravstvenim djelatnicima na predanom radu i vjerujem u sve bolju kliničku sliku u Hrvatskoj. Zahvaljujem. Hvala vam lijepa. Ministre Beroš, potpredsjedniče Božinović, izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Od zadnje sjednice Vlade, Stožer civilne zaštite Republike Hrvatske donio je jednu odluku i to na županijskoj razini. Na prijedlog Stožera civilne zaštite Sisačko-moslavačke županije produljeno je trajanje nužnih epidemioloških mjera do 20. veljače. Inspektori ravnateljstva civilne zaštite i policija proveli su 19.837 nadzora poslovnih subjekata, prilikom čega je utvrđeno 57 nepravilnosti, izdano 63 usmenih upozorenja. Zbog kršenja mjera propisanih odlukama nacionalnog stožera utvrđena su 33 prekršaja i bit će podneseno 12 prekršajnih naloga i 4 kaznene prijave zbog širenja i prenošenja zarazne bolesti. Temeljem zaprimljenih dojava, kao i kroz redovan rad policijskih službenika, utvrđeno je 215 kršenja samoizolacije od strane građana i zaista će biti podnijeti prekršajni nalozi. Evidentirano je 6 kaznenih djela zbog širenja i prenošenja zarazne bolesti sukladno članku 180 stavak 1. Kaznenog zakona. Iz logističkog centra ravnateljstva civilne zaštite izdano je 410.000 artikala ili 43 tone opreme za COVID. Primatelji su medicinske ustanove socijalne skrbi te Hrvatski crveni križ. Trenutačno u logističkom centru i regionalnim skladištima nalazi se 10,5 milijuna različitih artikala, odnosno 560 tona zaštitne opreme za koronavirus. Hvala. Hvala vam lijepa. Primili smo na znanje ovu informaciju, a sutra ćete vi detaljnije izvijestiti javnost o ovim mjerama o kojima smo govorili na uvodu sjednice. Prelazimo na treću točku, riječ je o prijedlogu odluke o donošenju programa dodjele potpora male vrijednosti za sanaciju šteta od potresa poduzetnicima koji obavljaju djelatnosti prerade drva i proizvodnje namještaja na području Sisačko-moslavačke, Zagrebačke i Karlovačke županije. Molim ministricu Vučković da nam predstavi ovaj prijedlog odluke. Izvolite. Hvala lijepa, poštovani predsjedniče Hrvatske vlade, potpredsjednici, kolegice i kolege.
Na području pogođenom potresom djelatnost prerade drva i proizvodnje namještaja obavlja približno 150 mikro, malih, srednjih i većih poduzetnika koji zapošljavaju više od 2400 osoba. Jedan dio tih poduzetnika pretrpio je štete na proizvodnim kapacitetima uslijed kojih je došlo do smanjenja ili privremene obustave proizvodnje, te je nužna sanacija šteta radi nastavka takve proizvodnje i oporavka gospodarstva u cjelini. Ove djelatnosti imaju značajnu gospodarsku i socijalnu dimenziju upravo na područjima koja su slabije razvijena, a i slabije naseljena. Nerijetko su najvažnije na takvim djelatnostima, a u Republici Hrvatskoj one imaju udio od 11% ukupno zaposlenih u odnosu na prerađivačku industriju u cjelini, izvozni udio 7%, a udio u prihodu prerađivačke industrije u Hrvatskoj također od 7%. Programom kojeg predlažemo se uređuje dodjela bespovratnih sredstava mikro, malim, srednjim i velikim poduzetnicima u djelatnosti prerade drva i proizvodnje namještaja na području Sisačko-moslavačke, Zagrebačke i Karlovačke županije pogođenim područjem sa svrhom sanacije šteta radi nastavka obavljanja gospodarske djelatnosti. Sredstva za provedbu programa u ukupnom iznosu od 10 milijuna kuna osigurana su u državnom proračunu Republike Hrvatske za 2021. godinu na razdjelu Ministarstva poljoprivrede i na aktivnosti mjere razvoja konkurentnosti prerade drva i proizvodnje namještaja. Intenzitet potpore je do 100% prihvatljivog troška uz najviši iznos po jednom poduzetniku od 1.400.000 kuna. Predlažem Vladi Republike Hrvatske donošenje odluke kojom se odobrava ovako predloženi program. Hvala vam lijepa, ministrice Vučković, tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi prijedlog zaključka u vezi naknade potraživanja za energiju isporučeno krajnjim kupcima iz kategorije kućanstvo na potresom pogođenim područjima društvu E.ON Hrvatska. Ministre Ćorić, izvolite. Hvala vam lijepa, gospodine predsjedniče. Stožer civilne zaštite Republike Hrvatske 20. siječnja 2021. godine donio popis jedinica lokalne samouprave na kojima će sva kućanstva, bez obzira na stupanj pretrpljene štete u kućanstvima, biti oslobođena plaćanja troškova za razdoblje siječanj, veljača, odnosno ožujak 2021. godine. Na područjima koja su navedena u popisu djeluju i drugi opskrbljivači energijom, među kojima i društvo E.ON Hrvatska d.o.o. sa svojim povezanim društvima, te distribuiraju i opskrbljuju plinom 1485 kućanstava, odnosno električnom energijom 5009 kućanstava. Ukupni trošak za energiju i ostala davanja koja će isporučiti E.ON tijekom prva tri mjeseca ove godine za navedena kućanstva procijenjen je na oko 11,7 milijuna kuna. Društvo E.ON se zbog visine ovog troška očitovalo da nije u mogućnosti otpisati potraživanja svojih kupaca iz kategorije kućanstva na potresom pogođenom području. S druge strane, uputilo je donaciju u iznosu od 500.000 kuna. Kako se pojedini kupci energije ne bi doveli u neravnopravan položaj, Vlada Republike Hrvatske donosi ovaj zaključak kojim se prije svega zadužuje Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja da društvu E.ON Hrvatska nadoknadi potraživanja za isporučenu energiju u visini izdanih računa za razdoblje siječanj-ožujak 2021. godine na potresom stradalim područjima Sisačko-moslavačke, odnosno Zagrebačke županije, koja su navedena u odluci, odnosno popisu Stožera civilne zaštite. Ova sredstva osigurat će se preraspodjelom u okviru sredstava državnog proračuna Republike Hrvatske. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa, ministre Ćorić. Ovo je sve sukladno najavi koju smo i ranije imali. Dio suradnje koji je napravljen sa HEP-om. S ovim smo stavili u isti položaj sve krajnje kupce i sva kućanstva na području pogođenom potresom. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijede peta i šesta točka. Molim da nam ih ministar Aladrović zajednički predstavi. Najprije prijedlog odluke o pokretanju postupka izrade nacionalnog plana za prava djece za razdoblje 2021-2026. te prijedlog odluke o osnivanju vijeća za djecu. Izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, poštovane kolegice, poštovani kolege. Područje prava djeteta kao i unapređenje zaštite i promicanja prava djeteta od izuzetne je važnosti.
Shodno tome, Vlada Republike Hrvatske od 1999. godine kontinuirano donosi strateške dokumente za zaštitu i promicanje prava djeteta. Posljednji strateški dokument je donesen za razdoblje od 2014. do 2020. godine. S obzirom na potrebu nastavka donošenja strateških dokumenata, predlaže se izrada nacionalnog plana za prava djece u Republici Hrvatskoj za razdoblje od 2021. do 2026. godine. Cilj nacionalnog plana je unapređenje javnih politika za prava djece kroz ključna područja intervencije. Vezano za točku broj 6, odnosno vezano za zaštitu prava djece, je i točka koja definira odluku o osnivanju Vijeća za djecu, koje djeluje od 1998. godine i savjetodavno je tijelo Vlade Republike Hrvatske, koje zbog novog ustrojstva i djelokruga rada tijela državne uprave postoji nužnost donošenja nove odluke o osnivanju Vijeća za djecu. Slijedom svega navedenog, predlaže se Vladi Republike Hrvatske donošenje predmetnih odluka. Hvala. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Sljedeća točka je prijedlog odluke o osnivanju Savjeta za razvoj civilnog društva. Molim potpredsjednika Miloševića da nas izvijesti. Izvolite. Zahvaljujem. Savjet za razvoj civilnog društva djeluje u kontinuitetu više od 18 godina kao savjetodavno tijelo Vlade Republike Hrvatske i kao glavni forum za dijalog između tijela državne uprave i predstavnika udruga i ostalih aktera civilnog društva o svim pitanjima koje utječu na okruženje za razvoj civilnog društva u Republici Hrvatskoj. Savjet ima važnu ulogu i u primjeni načela partnerstva u postupku programiranja projekata koji se financiraju iz Europskog socijalnog fonda, a Europska komisija je uvrstila Savjet za razvoj civilnog društva u priručnik o kvaliteti javne uprave kao primjer dobre prakse suradnje javne uprave i organizacija civilnog društva. Predlaže se donošenje nove odluke o osnivanju Savjeta za razvoj civilnog društva, iako nije došlo do značajnijih izmjena u odnosu na tekst odluke koji je sada na snazi, a predložene izmjene se odnose primarno na usklađivanje terminologije vezane u strateške dokumente kao i usklađivanje popisa članova iz tijela javnih vlasti sukladno zakonu o ustrojstvu i djelokrugu tijela državne uprave. Predlažem da Vlada donese ovu odluku u predloženom tekstu. Hvala vam lijepa, potpredsjedniče Milošević. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi prijedlog odluke o izmjenama odluke o osnivanju povjerenstva za osobe s invaliditetom. Ministre Aladrović, izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, poštovane kolegice, poštovani kolege. Vlada Republike Hrvatske 2017. godine je donijela odluku o osnivanju povjerenstva Vlade Republike Hrvatske za osobe s invaliditetom. Povjerenstvo je savjetodavno i stručno tijelo Vlade kojem je zadaća davanje prijedloga, mišljenja i stručnih obrazloženja iz područja položaja zaštite i rehabilitacije osoba s invaliditetom i njihove obitelji, te provođenja aktivnosti usmjerenih na njihovu dobrobit. Povjerenstvo čine predstavnici tijela državne uprave, akademske zajednice te više saveza i udruga osoba s invaliditetom. Zbog novog ustrojstva i djelokruga rada tijela državne uprave, potrebno je izmijeniti dio odluke koji uređuje sastav povjerenstva Vlade za osobe s invaliditetom. Slijedom svega navedenog, predlaže se Vladi Republike Hrvatske donošenje predmetne odluke. Hvala. Hvala vam lijepa. Tko je za ovu odluku? Konstatiram da smo je prihvatili. Slijedi prijedlog odluke o provedbene uredbe komisije koja se odnosi na uvođenje obveze predočenja odobrenja u slučaju izvoza određenih proizvoda. Ministre Grlić Radman, izvolite. Hvala lijepa gospodine predsjedniče. Provedbena uredba uređuje obvezu predočenja odobrenja za izvoz cjepiva protiv bolesti COVID-19 iz EU u treće zemlje kako bi se osigurala potrebna razina transparentnosti glede količina proizvedenih cjepiva protiv bolesti COVID-19 i njihovoj isporuci Uniji. Provedbena uredba stupila na snagu danom donošenja 30. siječnja ove godine. Za provedbenu ove uredbe u svakoj državi članici potrebno je odrediti nadležno tijelo koje će odobravati izvoz robe obuhvaćene provedbenom uredbom uzimajući obzir sve relevantne čimbenike. Ministarstvo vanjskih i europskih poslova nadležno je za provođenje zajedničke trgovinske politike EU, te se ovom odlukom predlaže kao nadležno tijelo za provedbu provedbene uredbe. S obzirom na informacije kojima se nadležno tijelo treba rukovoditi prilikom donošenja odluke o odobravanju izvoza,
Propisuje se da će nadležno tijelo zatražiti potrebne informacije i suglasnost za izdavanje odobrenja od Ministarstva zdravstva, u čiju nadležnost dakako takve informacije pripadaju. S tim u vezi predlaže se Vladi donošenje odluke o provedbi provedbene uredbe Europske komisije o uvođenju obveze predočenja odobrenja u slučaju izvoza određenih proizvoda. Hvala lijepa. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi prijedlog uredbe o načinu izračuna i visini sredstava za uzdržavanje državljana treće zemlje u Republici Hrvatskoj. Potpredsjednik Božinović, izvolite. Hvala lijepo. Zakonom o strancima utvrđena je ovlast Vladi Republike Hrvatske da za donošenje uredbe o načinu izračuna i visini sredstava za uzdržavanje državljanina treće zemlje u Republici Hrvatskoj, koja se usklađuje s 4 direktive kojima se propisuje obveza državljana trećih zemalja da u postupku odobrenja privremenog boravka i dugotrajnog boravišta moraju dokazati da posjeduju dostatna sredstva za uzdržavanje tijekom svog boravka, te se ovom uredbom na transparentan način određuje način izračuna i visina sredstava potrebnih državljanima trećih zemalja za odobrenje privremenog boravka, dakle većinom do godine dana, i dugotrajnog boravišta nakon 5 godina odobrenog privremenog boravka. Kao referentni podatak uzima se godišnja prosječna mjesečno isplaćena neto plaća po zaposlenom u pravnim osobama u Republici Hrvatskoj, a koju objavljuje Državni zavod za statistiku. Prijedlogom uredbe propisuje se da državljanin treće zemlje mora mjesečno imati osigurana sredstva za uzdržavanje u sljedećim visinama, dakle za jednu osobu najmanje 50% prosječne neto plaće, za dvije osobe iznos se povećava za 15%, a za svaku sljedeću osobu iznos se povećava za dodatnih 10%. Zbog pravne stečevine Europske unije propisane su iznimke u visini iznosa sredstava potrebnih za uzdržavanje državljanina treće zemlje, i to u svrhu srednjoškolskog obrazovanja, koji mjesečno moraju imati osigurana sredstva za uzdržavanje u visini od najmanje 15% osnovice studiranja, koji moraju dostaviti dokaz o stipendiranju ili mjesečno moraju imati osigurana sredstva za uzdržavanje u visini od najmanje 25% osnovice, te osigurana sredstva za povratak u visini od najmanje 60% osnovice, te boravka digitalnih nomada, koji mjesečno moraju imati osigurana sredstva za uzdržavanje u visini od najmanje 2,5 prosječne mjesečne neto plaće, a za svakog daljnjeg člana obitelji iznos se uvećava za dodatnih 10% osnovice. Slijedom navedenog predlažem da Vlada donese predmetnu uredbu. Hvala vam lijepa. Još je ovo jedan iskorak u institucionalnom okviru privlačenja digitalnih nomada u Republiku Hrvatsku. Tu smo jedna od na globalnoj razini zemalja koje su najviše odmakle u ovoj politici i smatramo izrazito korisnom i kvalitetnom. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi prijedlog uredbe o izmjenama i dopunama uredbe o koordinaciji za sigurnost pri odobalnom istraživanju i eksploataciji ugljikovodika. Molim ministra Ćorića da nas izvijesti. Izvolite. Hvala vam lijepa, gospodine predsjedniče. Prijedlogom ove uredbe postiže se usklađivanje s odredbama zakona o izmjenama i dopunama zakona o sigurnosti pri odobalnom istraživanju i eksploataciji ugljikovodika, kao i sa zakonodavstvom Europske unije. Izmijenjen je postupak imenovanja članova koordinacija, sve u svrhu dodatnog osiguranja njezine neovisnosti, uređuje se organizacija i način rada koordinacije, te izmijenjen način odlučivanja, odnosno za prihvaćanje izvješća o velikim opasnostima potrebna je dvotrećinska većina glasova članova koordinacije. Nadalje, uredbom se također utvrđuje trošak rada i namjena korištenja financijskih sredstava. Dodan je opis pravila, procesa i postupaka za temeljitu procjenu izvješća o velikim opasnostima i drugih dokumenata. Nastavno na navedeno, predlažemo Vladi Republike Hrvatske donošenje ove uredbe. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. 12. točka odnosi se na izmjene prijedloga uredbi o unutarnjem ustrojstvu. Najprije Ministarstvo kulture i medija. Ministrica Obuljen Koržinek, izvolite. Hvala vam, gospodine predsjedniče. Ovo je zapravo nastavak aktivnosti oko implementacije Europskog fonda solidarnosti. Naime,
nakon popisa procjene šteta, hitnih mjera, pripreme dokumentacije, raspisivanja natječaja, svega što je napravljeno, sad ulazimo u fazu realizacije i u okviru Ministarstva kulture i medija predlažemo da se izmjeni uredba na način da se formira jedan novi sektor za upravljanje rizicima i provedbu programa zaštite kulturne baštine. U prvoj fazi najvažnije je naravno ubrzati sve postupke kako bismo optimalno iskoristili vrijeme koje nam je na raspolaganju i poduzeli sve hitne mjere, u prvom redu statičko ojačanje kulturne baštine sredstvima Fonda solidarnosti, ali i svih drugih financijskih instrumenata. Za te poslove važno je imati stručne osobe s iskustvom, većinski to će biti ljudi koji su unutar ministarstva, međutim smatramo da će se ustrojem ovakvog sektora ti poslovi bolje organizirati. Spomenula bih samo da smo se odlučili za sektor za upravljanje rizicima, s obzirom da je ovo jedna tema koja je i na razini Europske unije vrlo često prisutna što se tiče kulturne baštine. Nisu tu samo potresi, nego i druge ugroze koje dolaze i zbog globalnog zatopljenja i drugih prirodnih nepogoda i smatramo da ćemo dugoročno unaprijediti upravljanje tim rizicima kako bi zaštitili kulturnu baštinu. Hvala vam lijepa, ministrice. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi Ministarstvo znanosti i obrazovanja, državni tajnik Mamić, izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče, poštovane dame i gospodo, kao što je gospođa ministrica Obuljen Koržinek rekla, po istom uzoru i Ministarstvo znanosti ovim prijedlogom uredbe o izmjenama i dopunama uredbe o unutarnjem ustrojstvu Ministarstva znanosti i obrazovanja predlaže da se Upravi za znanost i tehnologiju u akreditiranom sektoru za programe i projekte Europske unije uz dvije već ustrojene službe, ustroji i treća služba koja bi upravo provodila sve ove aktivnosti koje su nužne za sanaciju šteta putem Fonda solidarnosti. Ta ista služba bi ujedno poslužila i za eventualne neke nove programe za koje bi obavljala funkciju, kao što je primjer Fond za oporavak i otpornost. Ono što je bitno ovdje naglasiti da je ministarstvo dobilo jednu dodatnu ulogu koju do sada nije obavljalo, a to je funkcija PT2 tijela, do sada je obavljalo uvijek funkciju PT1 tijela. Samim time se otvaraju mogućnosti da se razvoje nadležnosti tih funkcija i da se omogući kvalitetno upravljanje svih ovih aktivnosti koje su predviđene putem ovog javnog poziva koji je već do sada objavljen. Obzirom na to sve navedeno, broj državnih službenika koji će biti nužno ovdje povećati je za 11. Sukladno svemu prethodno navedenom, predlažemo da se donese izmjene i dopune ove uredbe. Hvala lijepo. Hvala vam. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Još nam je preostalo Ministarstvo zdravstva. Ministre Beroš, izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Preustroju Ministarstva zdravstva pristupilo se iz istog razloga, iz iste svrhe, prijedlogom uredbe o izmjeni i dopunama uredbe o unutrašnjem ustrojstvu Ministarstva zdravstva predlaže se ustrojavanje službe za programiranje i provedbu projekata financiranih iz Fonda solidarnosti sa ukupno 11 izvršitelja unutar samostalnog sektora za fondove Europske unije i međunarodne projekte u zdravstvu. Predloženi preustroj će imati dodatni fiskalni učinak na državni proračun Republike Hrvatske. Financijska sredstva će se osigurati preraspodjelom na razini razdjela 0,96. Slijedom navedenog, vladi predlaže se usvajanje prijedloga uredbe o izmjeni i dopunama uredbe o unutarnjem ustrojstvu Ministarstva zdravstva. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. 13. točka je prijedlog uredbe o izmjenama uredbe o osnivanju visoke škole za menadžment u turizmu i informatici u Virovitici. Državni tajnik Mamić, izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Visoka škola za menadžment u turizmu i informatici u Virovitici osnovana je 2007. godine uredbom Vlade Republike Hrvatske o osnivanju visoke škole za menadžment u turizmu i informatici u Virovitici, koja je 2013. godine prošla izmjene i dopune. Visoka škola je 2020. godine akreditirala novi studijski program, preddiplomski stručni studij elektrotehnika, koji je u skladu s izmjenama i dopunama popisa stručnih naziva i njihovih kratica smješta u područje tehničkih znanosti polja elektrotehnika.
Prema upisniku studijskih programa, Ministarstvo znanosti i obrazovanja, visoka škola već izvodi 3 studijska programa u području društvenih djelatnosti, polju ekonomija, preddiplomski stručni studij i specijalistički diplomski stručni studij menadžment, te preddiplomski stručni studij poduzetništvo, te jedan studijski program u području tehničkih znanosti, polju računarstvo, preddiplomski stručni studij računarstvo. Iz navedenog proizlazi da je visoka škola ostvarila uvjet za stjecanje naziva veleučilište propisan člankom 67 stavkom 2. Zakona o znanstvenoj djelatnosti i visokom obrazovanju koji glasi veleučilište je visoka škola koja izvodi barem 3 različita studija iz barem 3 različita polja. S obzirom na to da je ime ustanove prema članku 13 Zakona o ustanovama predmet osnivačkog akta, nužno je za promjenu imena visoke škole izmijeniti uredbu Vlade kojom je ista osnovna. Stoga predlažemo Vladi donošenje predmetne uredbe. Hvala lijepo. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Prelazimo na 14. točku. Riječ je o prijedlogu zaključka u vezi sa sporazumom između Vlade Republike Hrvatske i Vlade Sjedinjenih Američkih Država o sigurnosnim mjerama za zaštitu klasificiranih podataka te prijedlogu odluke o objavi ovoga sporazuma. Potpredsjedniče Medved, izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Sporazum između Vlade Republike Hrvatske i Vlade SAD-a o sigurnosnim mjerama za zaštitu klasificiranih podataka potpisan je u Zagrebu 5. siječnja 2021. godine. Potpisali su ga gospođa Maja Čavlović, predstojnica Ureda Vijeća za nacionalnu sigurnost i Robert Kohorst, veleposlanik Sjedinjenih Američkih Država u Republici Hrvatskoj. Sporazum se uspostavlja okvir za osiguranje zaštite klasificiranih podataka koji zajednički nastaju ili se razmjenjuju između stranaka. Određuje se ograničenje primjene sporazuma, određuju se nadležna tijela za provedbu sporazuma, utvrđuju istoznačni stupnjevi tajnosti, postupanje s klasificiranim podacima, mehanizmi prijenosa klasificiranih podataka, sadržane su posebne odredbe o klasificiranim ugovorima, uređuje se način ostvarivanja posjeta i sastanaka stručnjaka, postupanje u slučaju povrede sigurnosti kao i pitanje troškova nastalih u provedbi sporazuma. Ovim putem sporazum se dostavlja Vladi na upoznavanje, a uzimajući u obzir dosege sporazuma, odnosno nužnost da se njegove odredbe u kontekstu provedbe učine javno dostupnima. Predlaže se donošenje odluke o objavi sporazuma u skladu sa zakonom o sklapanju i izvršavanju međunarodnih ugovora. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi prijedlog zaključka u vezi s tehničkim dogovorom između kopnene vojske SAD-a u Europi i Ministarstva obrane u vezi sa izgradnjom na poligonu Evogen Kvaternik u Slunju, te Ministarstva obrane Talijanske Republike i Ministarstva obrane Republike Hrvatske u vezi s upućivanjem hrvatskih timova protuminskih ronitelja na brodove lovce mina Talijanske ratne mornarice u stalnoj NATO skupini protuminskih snaga. Ministre Banožić, izvolite. Uvaženi gospodine predsjedniče, potpredsjednice, kolegice i kolege, Sjedinjene Američke Države najvažniji su strateški partner Republike Hrvatske u području obrane i sigurnosti, te oružane snage dviju država surađuju gotovo svim funkcionalnim područjima. Ovim tehničkim dogovorom američkoj strani omogućuje se logistička potpora vojnom poligonu Eugen Kvaternik u Slunju, kako bi njihove snage ili ugovoreni izvođači mogli izvršiti radove koji obuhvaćaju izgradnju višenamjenskog strelišta za strojnice, renoviranje poligona za gađanje i izgradnju vježbanog poligona. Završetkom navedenih radova, infrastrukturni kapaciteti za provođenje obuke bit će dodatno unaprijeđeni i modernizirani, što posljedično utječe i na spremnost Hrvatske vojske. Ovaj tehnički dogovor nastavak je dobre suradnje sa Sjedinjenim Američkim Državama u području razvoja vojne infrastrukture, a stupio na snagu 30. rujna 2020. godine. Predlažem da Vlada Republike Hrvatske donese zaključak kako je upoznat s ovim tehničkim dogovorom. Također, vezano za Talijansku Republiku i Ministarstvo obrane, odnosno tehnički sporazum, budući da je dinamika sigurnosnih izazova u području Sredozemlja zahtjeva prisutnost snaga na moru radi zaštite zajedničkih interesa, Hrvatski sabor je u studenom 2020. godine donio odluku o sudjelovanju Oružanih snaga Republike Hrvatske u aktivnosti stalne NATO skupine protuminskih snaga 2 u kojoj je u 2021. i 2022. godini moguće uputiti do 5 pripadnika uz mogućnost rotacije.
Ova aktivnost ima izravan učinak na potencijalne sigurnosne prijetnje i održavanje sigurnosti i stabilnosti kako na Sredozemlju, tako i na Jadranskom moru. Radi provedbe ove odluke, Ministarstvo obrane s Ministarstvom obrane Talijanske republike sklopilo tehnički dogovor kojim je omogućeno ustrojavanje zajedničkog tima protuminskih hronitelja na brodu Talijanske ratne mornarice. Ovime Republika Hrvatska izravno štiti nacionalne interese na moru te doprinosi savezničkim naporima pružanja zajedničke sigurnosti na moru. Budući da su visoki zahtjev angažirane mornaričkih snaga u stalnim pomorskim snagama NATO-a, dio NATO ciljeva razvoj sposobnosti Hrvatske ratne mornarice. Ovim vidom suradnje Republika Hrvatska jača nacionalnu obrambenu sposobnost. Tehnički dogovor stupio na snagu 7. siječnja 2021. godine te predlažem da Vlada donese zaključak kako je s njim i upoznata. Hvala vam lijepa, ministre Banožić. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Posljednja točka odnosi se na dva mišljenja koja ćemo uputiti Hrvatskom saboru. Najprije molim ministra Horvata mišljenje na prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o obnovi. Izvolite. Hvala poštovani predsjedniče. U Narodnim novinama broj 10/21 objavljen je zakon o izmjenama i dopunama zakona o obnovi zgrada oštećenih potresom na području grada Zagreba, Krapinsko-zagorske županije i Zagrebačke županije, koji je stupio na snagu 6. veljače 2021. godine, a izglasan je na 6. sjednici Hrvatskog sabora 5. veljače 2021. godine sa 113 glasova za, što ukazuje na veliku podršku i prihvaćanje zakonskih rješenja i modela obnove koji su njega ugrađeni. Navedenim zakonom je između ostaloga obuhvaćen i dio rješenja kakva je u svom prijedlogu iznio i predlagatelj, te Vlada Republike Hrvatske predlaže Hrvatskom saboru da ne prihvati dostavljeni prijedlog Kluba zastupnika SDP-a. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi prijedlog zaključka o stavljanju izvan snage zaključka Hrvatskog sabora od 20. rujna 2019. godine, koji je donesen u zakon o potvrđivanju dodatnog protokola uz Konvenciju Vijeća Europe o sprječavanju terorizma. Ministre Malenica, izvolite. Hvala lijepa poštovani predsjedniče, uvažene kolegice i kolege. Prilikom donošenja zakona o potvrđivanju dodatnog protokola uz Konvenciju Vijeća Europe o sprječavanju terorizma, Hrvatski sabor je na istoj sjednici donio i zaključak kojim se utvrđuje da je Hrvatska dužna prilikom polaganja isprave o ratifikaciji odrediti područje ili područja na koje će se dodatni protokol primjenjivati. Odredba dodatnog protokola pod nazivom teritorijalna primjena propisuje da svaka država ili Europska unija može u trenutku potpisivanja ili prilikom polaganja svoje isprave o ratifikaciji, prihvatu, odobrenju ili pristupu odrediti područje ili područja na koji se ista i primjenjuje. U slučaju da pojedina država ne koristi mogućnost koja proizlazi iz ove odredbe, te prilikom polaganja isprave o ratifikaciji ne da glavnom tajniku Vijeća Europe izjavu na koje se područje primjenjuje dodatni protokol, podrazumijeva se da će se isti primjenjivati na njezino cijelo područje. Budući da se kazneno zakonodavstvo primjenjuje na cijelom području Hrvatske, smatramo da nema potrebe niti smisla davati izjavu glavnom tajniku Vijeća Europe prilikom polaganja isprave o ratifikaciji o području ili područjima Hrvatske na kojima će se primjenjivati dodatni protokol. Slijedom navedenog predlažemo Vladi Republike Hrvatske da prihvati predmetni prijedlog mišljenja te uputi isti u daljnju proceduru. Hvala. Hvala vam lijepa, ministre. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. S ovim zaključujemo otvoreni dio sjednice Vlade. Hvala vam lijepa.